Hrelja pitanje postavlja ministru zdravstva Viliju Berošu. Izvolite. Poštovani gospodine ministre, teško je ispravljati dugove i greške iz prošlih vremena u korona uvjetima. Vjerujem da nosite težak teret svakodnevnog odlučivanja i zato vam neću dodatno soliti ranu loše procjene Vlade oko cenzusa dopunskog zdravstvenog osiguranja. To morate jednostavno brzo riješiti. Danas me zanimaju pitanje dostupnosti zdravstvene zaštite za one koji doslovno umiru bez zdravstvene skrbi, onkološke bolesnike, kronične bolesnike. Imamo najvišu stopu umrlih, a gotovo najmanju stopu izliječenih onkoloških bolesnika i ne samo njih. Život i zdravlje građana ugroženi su jer im zdravstvene ustanove odgađaju preglede, liječenje i zdravstvenu skrb. Može li se zdravstveni sustav reorganizirati, pregrupirati, specijalizirati da ne odbija dati pripadajuću obvezujuću zaštitu građanima u potrebi? Podsjećam, Zakon o zdravstvenoj zaštiti ima sljedeća načela. Sveobuhvatnost zdravstvene zaštite uključuje cjelokupno stanovništvo RH. Kontinuiranost zdravstvene zaštite postiže se ukupnom organizacijom zdravstvenog sustava. Dostupnost zdravstvene zaštite ostvaruje se takvim rasporedom zdravstvenih ustanova uključujući i specijalizacije i reorganizacije koje u kriznom menadžmentu su potrebne. Gospodine ministre, moje pitanje glasi, koje su prepreke, uključujući i materijalne, i što tu možemo učiniti jer sam siguran da ne želimo ni vi ni mi ovdje imati naše građane na savjesti? Izvolite ministre, odgovor. Saborski zastupniče, vaše pitanje je na mjestu. Sve zdravstvene administracije na svijetu u ovom trenutku dvoje kako pomoći i onim bolesnicima koji nisu COVID pozitivni. Vjerujem da svjedočite i sami da u svakom svom nastupu govorimo isto. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je na isto. Međutim, situacija je ekstremna. Riječ je o globalnoj pandemiji i epidemiji. Mi smo svojim načinom organiziranja pružanja zdravstvene zaštite i onim što sam već maloprije rekao, centraliziranjem COVID-19 pozitivnih bolesnika, nastojali omogućiti da u ovom trenutku dok je još to moguće, sve ostale zdravstvene ustanove pružaju zdravstvenu zaštitu druge vrste potrebitima. To je naš zadatak i mi to radimo. Pitanje je vremena i postoje projekcije s obzirom na brojeve koje sam također naveo kako će se popunjavati zdravstveni sustav. Zato smo centraliziranu ulogu u obrambenoj postavi zdravstvenog sustava naveli kao izrazito važnu. Vjerujem da svjedočite koliko puta smo kroz priopćenja naveli da svim hitnim stanjima, poglavito onkološkim bolesnicima, svim vulnerabilnim skupinama je potrebno pružati adekvatnu zdravstvenu zaštitu i to na svim aspektima, i bolničke zdravstvene zaštite i primarne zdravstvene zaštite. Međutim, desila nam se situacija koja se desila. Ona je, priznajem, uvjetovala drugačiji način pružanja zdravstvene zaštite. Nažalost, ljudi su morali čekati pred bolnicama u redovima za trijažu, za popunjavanje upitnika raznih da bi ušli na taj način sigurni u zdravstvenu ustanovu jer ukoliko propustimo nekog ko potencijalno ima virus, što nam se ionako dešava iz dana u dan jer je nemoguće detektirati trijažom i upitnicima da li je netko bio u mogućnosti dobiti virus, on nam unosi virus u zdravstveni sustav što utječe i na liječnike i ostale bolesnike. Prema tome, mišljenja sam da u datim okolnostima nastojimo napraviti sve, ne samo da bi liječili bolesnike koji su COVID pozitivni, nego da bi adekvatnu zdravstvenu zaštitu i omogućili svima onima drugima koji su u potrebi. Evo, zahvaljujem. Izvolite očitovanje. Gospodine ministre, ja znam da jedan od uvjeta je i cca 13 milijardi duga zdravstvenog sustava, a vi znate gospodine ministre da sam ja zagovornik javnog zdravstva, međugeneracijske solidarnosti, podupirem javnog osiguravatelja dopunsko zdravstveno osiguranje. Isto tako znate da zahvaljujući svakom mjesečnom plaćanju 70 kuna mjesečno građana, njih 1.700.000 na posebni račun pri HNB-u se skuplja
svaki mjesec 120 milijuna kuna, a da se oni ne troše zbog manje pregleda, zbog manje prijema u bolnicu i ostalih usluga. Ne možete ih uzeti jer nisu novci u proračunu, strogo su namjenski, nisu doprinosi. Dakle, nemate ingerenciju na njima nego samo možete ih uzeti ukoliko imate usluge. I ja sam među tih 1.700.000 i zato me brine ta situacija jer u ovo vrijeme najtragičnije od svega imati negdje mrtve kapitale. A mi imamo ukupno negdje oko 800 milijuna kuna što nije mali novac na tom računu. To su uplaćivali i oni siromašni koji nisu obuhvaćeni cenzusima, znate, povećanjem cenzusa. I oni su tu unutra. Ja vam predlažem da nas lijepo zamolite i posudite taj novac, da kupite dodatnu opremu, specijalizirate pojedine ustanove i određene zdravstvene usluge, da ubrzate procese, da spriječimo umiranje ljudi bez potrebe u RH, da budemo još bolji i kvalitetniji. Posudite pola milijarde kuna, obećajte da ćete ih vratiti, donesite odluke Vlade i Sabora, osamostalite u budućnosti javnog osiguravatelja. Hvala vam. I do kraja godine povećajte cenzuse dopunskog zdravstvenog osiguranja. Hvala lijepa. Idemo na